u EU, kao i relevantnost svih razvojnih planova. Potpisan je najvrijedniji ugovor za izgradnju poddionice autoceste na koridoru 5C od Vlakova do Lepenice. Vrijednost ugovora je 350 milijuna maraka, duljina dogovorene dionice više od 10 km, a rok završetka radova 20 mjeseci. Poddionica uključuje izgradnju 3 tunela ukupne dužine 1760 metara, jedan vijadukt i naplatno mjesto. Radove će realizovati turska kompanija Cengiz Inşaat u saradnji sa 7 domaćih kompanija s kojim je sklopljen ugovor o saradnji. Samo na ovoj dionici bit će angažovano oko 3000 građevinskih radnika. Samo ovoga ugovora je 350 milijuna, a ukupna vrijednost svih 20 km je nekih ukupno oko 700 milijuna maraka sa PDV-om. Glavna ideja našeg poslovnog koncepta je obezbeđenje zaposlenja bosansko-hercegovačkog lokalnog personala i uključenje lokalnih firmi u izgradnju autoputa, te nabavka materijala i usluga koji zahtijeva projekat u okvirima mogućnosti koje nudi lokalno okruženje, a sve u cilju podrške privrednim aktivnostima Bosne i Hercegovine. BH firmama koje će raditi na izgradnji povjeren je posao vrijedan 200 milijuna maraka. U ovom vide šansu za izlazak na svjetsko tržište i angažman na još većim projektima. Mislim da čak u ovom kolaču ne treba stati ni tu i ovim ću stvoriti njima obavezu da malo prošire i do Goraždanskog i Unsko-Sanskog. Imamo namjeru do sredine sljedeće godine proširiti, povećati ove naše i ugovore i kapacitete i angažiranje građevinske operative. Radovi prema obećanjima izvođača počinju čim se steknu vremenski uslovi. Iz Autocesta Federacije kažu da je za završetak svih radova potrebno obezbijediti još oko 307 milijuna eura kako bi 2014. godine imali izgrađenih 100 km autoputa.